Marko Horvat nikada nije bio čovjek koji privlači pažnju. U 15 godina rada u arhivu gradske bolnice u Osijeku naučio je biti nevidan. Dolazio je u 7 ujutro, odlazio u 3 popodne i između ta dva vremena postojao je samo kao ime na popisu zaposlenika. Arhivska soba u podrumu imala je jedan prozor prema dvorištu i kroz njega je Marko gledao kako ljudi prolaze, doktori, medicinske sestre, pacijenti, svi sa negdje da idu. On je ostajao dolje. Njegova kći, Petra, imala je 9 godina i riječi koje su joj bile prevelike za takav uzrast. Kada ga je pitala zašto više ne rade zajedno zadaću za matematiku kao prije, Marko joj je rekao da je umoran. Kada ga je pitala zašto više ne kuha ručak, već naručuju picu 3 puta tjedno, rekao joj je da je to brže. Ali istina je bila drugačija. Istina je bila da je Marko polako nestajao. Ne fizički, već na način koji je teže opisati. Kao da se sve što je nekad bio polako gasilo, ćelija po ćelija, dok nije ostalo samo ono najnužnije. Disanje, hrana, posao, spavanje. I Petra to je znala. Nije govorila puno o majci. Marko ju je pokušao zaštititi od detalja, ali djeca osjete istinu kroz nedorečeno. Znala je da je mama umrla u nesreći prije 4 godine. Znala je da tata više ne priča o njoj. I znala je da u ladici noćnog ormarića leži zlatna narukvica koju nitko više ne nosi. Te večeri dok je Marko čitao Petri priču prije spavanja, ona ga je prekinula. Tata, zašto ne nosiš maminu narukvicu? Zastao je. Stranica knjige ostala mu je otvorena na pola rečenice. Nije moja Petra, bila je njena, ali rekla si da ju je dobila od nekoga jako važnog. Marko je spustio knjigu. Je. Od koga? Nije odmah odgovorio. Samo je pogledao prema prozoru, gdje su se odsjaji ulične svjetiljke lomili kroz staklenu površinu. Nakon trenutka rekao je tiho, od šefa njene tvrtke, kada je dobila unaprijeđenje. Petra je klimnula, zadovoljna odgovorom, ali Marko nije bio, jer to pitanje, tako jednostavno, tako dječje, probudilo je nešto što je dugo držao zakopano. Narukvica. Uvijek ga je smetala. Nije mogao reći zašto. Možda zato što nikada nije razumio zašto bi netko dao tako skupocjen dar zaposleniku. Možda zato što je Sara, njegova supruga, postala drugačija nakon što ju je dobila. Više sati na poslu, češća putovanja. Telefonski pozivi kasno navečer koji su prestajali čim bi Marko ušao u sobu, a onda je bila nesreća. Službena verzija je bila jasna. Automobilska nesreća na autocesti prema Zagrebu, kasna noć, klizavi put. Nitko drugi nije bio umiješan. Slučaj zatvoren, ali Marko nikad nije prestao osjećati da nešto ne štima. Sljedećeg jutra, dok je razvrstao stare medicinske kartone po godinama, u glavi mu se vrtjela Petrina riječ, važan. Sara je tu narukvicu dobila od Dražena Kovača, izvršnog direktora farmaceutske kompanije u kojoj je radila kao pravni savjetnik. Velika firma, međunarodne veze. Kovač je bio čovjek koji se pojavljuje u novinama kraj ministara i gradonačelnika. Marko ga nikada nije sreo osobno, ali jednom je vidio fotografiju u Sarinom uredu, cijeli tim na terasi neke luksuzne zgrade, Kovač u sredini, ruka na Sarinom ramenu. Tada mu to nije bilo ništa, samo uobičajena fotografija s korporativnog događaja. Ali sada, zatvorio je kartoteku i izvadio mobitel. Ukucao je ime, Dražen Kovač. Pronašao ga je lako. Stranice pune članova o donacijama bolnicama, o novim proizvodnim pogonima, o ulaganjima u zdravstvo. Lice uvijek isto. Profilirano, kontrolirano, uvjerljivo. Marko je dugo gledao u ekran, a onda je, gotovo instinktivno, pritisnuo kontakt. Među opcijama je bila službena adresa e-maila. Prije nego što ova priča krene dalje, zastani na trenutak. Odakle nas gledaš? Napiši u komentarima. Ako si prvi put ovdje na kanalu Priče izvan svemira, pretplati se sada. Ono što slijedi je priča koju su pokušali zakopati, ali sjećanje nije dopustilo da nestane. Te večeri, dok je Petra spavala, Marko je sjedio za stolom u kuhinji i buljio u prazan e-mail obrazac. Predmet, pitanje o narukvici. Tekst, poštovani gospodine Kovač, zovem se Marko Horvat. Moja supruga, Sara Horvat, radila je u vašoj tvrtki kao pravni savjetnik do svoje smrti prije 4 godine. Pronašao sam narukvicu koju ste joj, prema njenim riječima, poklonili povodom unaprijeđenja. Htio bih znati više o okolnostima tog poklona i o prirodi vašeg odnosa. S poštovanjem, Marko Horvat. Kursor je treperio, a onda je Marko pritisnuo pošalji.
Odgovor nije došao odmah. Marko nije ni očekivao da dođe. Ljudi poput Dražena Kovača ne čitaju e-mailove od anonimnih arhivista iz gradskih bolnica. Imaju asistente, imaju filtere, imaju naučene fraze poput hvala na povjerenju, proslijedit ćemo vaš upit nadležnima. Ali 3 dana kasnije, u utorak ujutro, dok je Marko sortirao medicinske kartone iz 2003. mobitel mu je zavibrirao. E-mail, bez predmeta. Pošiljatelj, D. Kovač. Osobni račun. Srce mu je zastukalo. Otvorio je. Marko, Sara je bila dragocjena članica našeg tima. Narukvica je bila simboličan poklon povodom njezina rada na važnom projektu. Detalji su povjerljivi, ali nema ničeg neobičnog u takvoj gesti. Žao mi je što si to doveo u pitanje. Ako imaš potrebu za razgovorom, slobodno se javi. S poštovanjem, Dražen Marko je pročitao poruku 3 put. Prva riječ nije bila poštovani. Bila je Marko. Nije bilo formalnosti. Bilo je bliskosti. Žao mi je što si to doveo u pitanje. Kao da je sam po sebi čin pitanja. Nepristojan. Ali najčudnije je bilo ovo. Detalji su povjerljivi. Marko je spustio mobitel i dugo gledao u ništa. Povjerljiv projekt. Narukvica kao simbol. Ton koji nije bio ljut, već nešto drugo. Kao da ga opominje, ali na način koji ne ostavlja tragove. Tu večer, dok je pripremao večeru, opet tjestenina jer nije imao volje za išta složenije, Petra ga je pitala nešto što ga je izbacilo iz ritma. Tata, jesi li ikada bio ljut na mamu? Zaustavljen. Voda za tjesteninu je ključala preglasno. Zašto to pitaš? Petra je sljegala ramenima. Ne znam. Samo se pitam. Jeste li se ikad svađali? Marko je isključio šporet. Sjeo je za stol. Svi se ponekad svađaju, Petra. Ali, bili ste sretni? On je znao što zapravo pita. Pitala je, jesam li ja bila dovoljna? Jesmo li bili dovoljni? Bili smo sretni, rekao je. I to je bila istina. Ali nije bila cijela istina. Jer u posljednjih godinu dana Sarina života postojala je udaljenost koju Marko nije znao kako premostiti. Kao da je dio nje već bio negdje drugdje. U mislima, u projektu, u nečem što ga nije uključivalo. A onda je umrla. I sve što je ostalo bile su nedorečene rečenice i zlatna narukvica. 2 dana kasnije Marko je sjedio u kafeteriji bolnice za vrijeme pauze za ručak kada mu je mobitel zazvonio. Nepoznat broj. Da, Marko Horvat. Glas je bio ženski, profesionalan, hladnjikav. Da, tko govori? Zovem u ime gospodina Kovača. On bi volio razgovarati s vama osobno. Imate li vremena u petak poslije podne? Marko je zastao. Razgovarati? Gdje? U našem uredu. Zagreb, Varšavska 14, 5 sati. Zašto? Pauza. Gospodin Kovač smatra da bi bilo najbolje razjasniti sve licem u lice. Prijatan dan. Veza je prekinuta. Marko je sjedio nepomično još 10 minuta, dok mu je kava hladila. Marko Horvat nije putovao u Zagreb već 2 godine. Zadnji put bio je na Sarinom pogrebu, u Podsjetskoj kapelici pored groblja Mirogoj, okružen ljudima koje nije poznavao, kolegicama iz firme, nadređenima, prijateljicama čija su lica bila upola poznata, upola strana. Svi su izgovarali iste fraze. Bila je sjajna. Toliko joj je još preostalo. Strašno nam je žao. Marko je stajao sa Petrom za ruku i osjećao se kao gost na tuđem sahrani. Sada, dok je vlak polako ulazio u glavni kolodvor, sjećanje na taj dan vratilo mu se s težinom koju nije očekivao. Petak popodne. Varšavska 14. Zgrada je bila staklena, moderna, hladna, 5 katova. Na ulazu velika tabla s imenima tvrtki. Na 3. katu Medifarma d.o.o. Istraživanje i razvoj farmaceutskih rješenja. Marko je ušao. Recepcija je bila minimalističke geometrije. Bijeli pult, zid, plantova zelena stijena iza. Mlada žena s umjetnim osmijehom. Marko Horvat. Imam zakazan sastanak s gospodinom Kovačem. Žena je provjerila nešto na ekranu. Da, 3. kat desno. Netko će vas dočekati. Lift je bio tih, zrcalan, neprijateljski. Marko je gledao svoj odraz. Odjelo koje je nosio bilo je staro, iz vremena kada je još vodio Petru na predstave u školi. Kravata mu je bila zakrivljena. Osjećao se kao netko tko ne pripada. Dočekala ga je žena iz telefonskog poziva. Prepoznao ju je po glasu. Gospodin Horvat, molim, ovuda. Hodnik je bio dug, bijel, ukrašen uramljenim fotografijama farmaceutskih projekata. Laboratoriji, ljudi u bijelim mantilima, grafikoni.
Sve izgledjelo je sterilno, kontrolirano, važno. Na kraju hodnika, vrata od tamnog drva. Žena je pokucala jednom. Slobodno, čuo se glas iznutra. Ušao je. Dražen Kovač stajao je pokraj prozora, okrenut prema gradu. Nije se odmah okrenuo. Tek nakon nekoliko sekundi polako je zakretao glavu. Marko ga je prepoznao iz fotografija, ali uživo čovjek je djelovao drugačije. Stariji od 50, možda 55, siva kosa pažljivo dotjerana, odjelo od vune koje je bilo skuplje od Markova dvomjesečna plaća, ali nije bilo oholosti u njemu. Bilo je nečeg težeg, umora, kontrole. Marko, rekao je tiho, hvala što si došao. Marko je stajao na mjestu. Zašto ste me pozvali? Kovač je pokazao prema stolici. Sjedi, molim te. Marko nije sjeo odmah, ali nakon trenutka učinio je. Kovač je sjeo nasuprot njemu, preko stola koji je bio prazan osim jednog zatvorenog dosjea. Dugo je šutio. Zatim je rekao, znam zašto si mi poslao taj e-mail i znam što osjećaš. Marko je stisnuo vilicu. Ne znaš. Osjećaš da ti nešto nedostaje. Da priča o Sari nije cijela. I u pravu si. Tišina. Marko je osjetio kako mu se želudac steže. Što to znači? Kovač je odahnuo. Sara nije umrla u običnoj nesreći, Marko. Bila je umiješana u nešto što je prelazilo granice njezina posla. I ja, bio sam dio toga. Minutu kasnije, Marko je još uvijek sjedio nepomično, dok su riječi Dražena Kovača lebdjele u prostoru između njih kao dim koji se ne raziđe. Sara nije umrla u običnoj nesreći. Objasni, rekao je Marko tiho. Kovač je poljubio vrh kažiprsta i naslonio ga na usne. Razmišljao je. Odlučivao je koliko reći. Sara je radila na projektu koji je firma vodila posljednje 2 godine njezina života. Bio je to lijek za rijetku bolest, moguće revolucionaran, ali proces registracije je zapeo. Postoje pravila, protokoli, testiranja koja traju godinama. Zastao je. Izvjesna strana tvrtka ponudila nam je prečicu. Marko je osjetio led u grudima. Kakvu prečicu? Dokumenti. Rezultati testiranja koji su bili prilagođeni, ne lažni, samo ubrzani. Sara je bila pravni savjetnik. Trebala je odobriti taj postupak ili ga zaustaviti. Kovač je pogledao prema prozoru. Ona ga je zaustavila. Marko je progutao. I što se onda dogodilo? Rekla je da neće potpisati ništa što nije transparentno. Prijetila je da će otići u javnost ako nastavimo. A ja, Kovač je zatvorio oči. Ja sam pokušao je uvjeriti. Rekao sam joj da će projekt propasti bez toga. Da ćemo izgubiti investiciju. Da će 200 ljudi ostati bez posla. I ona je rekla ne. Tišina. Dan prije nesreće, nastavio je Kovač tiho. Sara me zvala. Rekla je da ima kopiju svih dokumenata. I da će ih proslijediti agenciji za lijekove ako firma ne odustane od projekta. Marko je osjetio kako mu ruke počinju drhtati. Ti si... Nisam je ubio, Marko. Kovač je pogledao direktno u njega i u njegovom glasu nije bilo obrane. Samo umor. Ali nisam je ni zaštitio. Marko je ustao. Tko ju je ubio? Ne znam. Lažeš. Kovač je ostao sjeti, miran, ali nije pobjegao pogledom. Ne znam tko, ali znam da je njena smrt bila zgodno tempirana za ljude koji su imali interes da projekt prođe. Koji ljudi? Strani investitori. Ljudi koji ne postoje u javnim registrima. Ljudi koji imaju načine. Marko je stajao, ruke mu se tresle, glava mu je pulsirala. I ti si znao sve ovo. I šutio si 4 godine. Kovač je spustio glavu. Da. Marko je zastao. Duboko udahnuo. A onda je pitao ono što ga je mučilo još od trenutka kada je Kovač počeo govoriti. Zašto mi sada govoriš? Kovač je podigao dosje sa stola. Otvorio ga je polako. Izvadio je fotografiju. Pokazao ju je Marku. Na fotografiji Sara, u uredu. Smiješak koji je Marko poznavao, ali uz nju druga žena, starija, nepoznata Marku. Ovo je Mirna Barić, rekao je Kovač. Voditeljica kontrole kvalitete u našoj firmi. Ona je bila Sarina nadređena. I ona zna više od mene. Gdje je ona? U Zagrebu. Ali, zastao je. Mirna se boji. Neće razgovarati s tobom jednostavno. Ja, kako da joj priđem? Kovač je izvadio još jedan papir. Adresu napisanu rukom. Ovo je gdje stanuje. Ali Marko, pogledao ga je ozbiljno. Ako kreneš dalje, nećeš moći stati. Marko je uzeo papir. Nisam ni krenuo da stanem.
Adresa je vodila u Trešnjevku, stambenu četvrt punu starih zgrada iz 70-ih, fasade u boji smeđe cigle, prozori s drvenim okvirima koji su trebali obnovu već 20 godina. Marko je došao sutradan ujutro. Subota. Petra je bila kod Sarine sestre na vikendu, što mu je dalo prostora da ne objašnjava gdje ide. Zgrada broj 23, treći kat, stan 11. Marko je pokucao, dugo ništa. Onda glas s druge strane vrata, tih, oprezan. Tko je? Marko Horvat, muž Sare Horvat. Pauza. Ne poznajem vas. Dražen Kovač mi je dao vašu adresu. Rekao je da znate što se dogodilo mojoj supruzi. Duža pauza. Zatim, škljoca i brave. Vrata su se otvorila za par centimetara. Lanac još uvijek bio učvršćen. Kroz pukotinu, lice žene. Oko 55, kosa kratka, siva, umorne oči. Zašto ste došli? Jer želim znati istinu. Istina vas neće izliječiti, ali će mi omogućiti da živim s njom. Žena je gledala u njega još nekoliko trenutaka. Zatim je otvorila vrata. Stan je bio malen, uredno složen, mirisan na lavandu i stare knjige. Marko je sjeo na fotelju koja je škripala pod težinom. Mirna Barić sjedila je nasuprot njega, ruke prekrižene, tijelo zatvoreno. Dražen vam je rekao dio priče, ali ne cijelu. A recite mi ostatak. Mirna je duboko udahnula. Sara je bila hrabrija nego što bi itko trebao biti. Kada je otkrila da su testni podaci bili manipulirani, mogla je jednostavno otići. Dati otkaz, nestati. Ali ne, ona je htjela zaustaviti cijeli projekt. Zašto? Jer je lijek bio opasan. Nije dovoljno testiran. Mogao je spasiti neke, ali ubiti druge. A Sara nije mogla živjeti s tim. Marko je osjetio ponos, ali i tugu. Tko ju je ubio? Mirna je spustila pogled. Ne znam ime, ali znam da je veza išla kroz jednog čovjeka. Viktor Pavlić. Bio je posrednik između nas i stranih ulagača. Kada je Sara prijetila da će otkriti sve, Viktor je nestao na tjedan dana. A kada se vratio, Sara je bila mrtva. Gdje je Viktor sada? Ne znam. Napustio je zemlju prije 3 godine. Marko je stisnuo šaku. Znači, nitko ne odgovara. Mirna ga je pogledala tužno. Ovako ti sistemi rade, Marko. Ne ostavljaju tragove, ne ostavljaju imena, ostavljaju samo prazninu. Marko je sjedio u tišini. Osjetio je kako mu sve izmiče. Ne zato što nema odgovora, već zato što odgovori ne vode nikamo. Ali onda je Mirna rekla nešto što ga je probudilo. Sara je znala da je u opasnosti. Posljednja 2 tjedna prije smrti dolazila je u ured sa USB-om. Govorila mi je da sve bilježi, dokumente, e-mailove, snimke razgovora. Marko je podigao glavu. Gdje je taj USB? Ne znam. Nikada mi ga nije dala, ali rekla mi je jedno. Zastala je. Rekla mi je, ako mi se nešto dogodi, Marko će znati gdje je. Vlak natrag za Osijek kretao je kroz mrak. Marko je sjedio kraj prozora, lice naslonjeno na hladno staklo i ponavljao Mirnine riječi u glavi. Marko će znati gdje je, ali nije znao. Sara mu nije ništa rekla. Nije mu dala USB, nije ostavila poruku. Ili jest, a on to nije vidio. Kada je stigao kući, bilo je kasno. Petra je još bila kod Sarine sestre. Kuća je bila prazna, tiha, i ta tišina osjećala se kao pritisak. Marko je sjeo za stol u dnevnom boravku i pokušao razmišljati. Gdje bi Sara sakrila nešto važno? Ne u uredu, tamo je bio nadzor. Ne u autu, auto je bio uništen u nesreći. Gdje onda? Marko je ustao i otišao u spavaću sobu. Otvorio je ladicu noćnog ormarića, onu u koju nije gledao godinama. Unutra, narukvica. Podigao ju je, teška, zlatna, elegantna, ali dok ju je držao, primijetio je nešto što nikada prije nije vidio. Narukvica je imala mali zatvarač, ali taj zatvarač bio je neobično debeo. Marko ga je pažljivo otvorio. I unutra, mali prostor. A u tom prostoru, sićušni komad papira, presavjen. Ruke su mu drhtale dok ga je otvarao. Na papiru, Sarina rukopis. Marko, ako čitaš ovo, znači da nešto nije kako treba. USB je u kući, Petrini crtež, plavi okvir, iza. Marko je stajao bez daha. Petrini crteži. Sjedio je. Petra je godinama crtala, svaki tjedan nešto novo. Svi crteži bili su obješeni na zidu u njezinoj sobi, 10 njih, u okvirima koje je Sara kupovala. Ali, plavi okvir. Marko je otišao u Petrinu sobu. Upalio je svjetlo. Na zidu, red crteža. Crveni okviri, žuti, zeleni, bijeli. I jedan,
plavi. Crtež kuće. Marko, Sara i Petra ispred nje. Sara je to nacrtala prije 6 godina. Marko je skinuo okvir sa zida. Okrenuo ga. I tamo, zaljepljen na stražnjoj strani kartona, mali USB stik. Ruke su mu se tresle dok ga je stavljao u laptop. USB se otvorio. Unutra, 100 dokumenata. E-mailovi, ugovori, snimke razgovora, PDF-ovi testnih rezultata. Imena, datumi, transakcije i jedna Word datoteka, nazvana za Marko. Otvorio ju je. Marko, ako čitaš ovo, znači da više nisam tu. I znači da si našao USB. Sve što trebaš znati nalazi se ovdje. Imena ljudi koji su manipulirali podacima. Firme koje su plaćale. Dokazi da je lijek bio opasan. Sve. Ne znam hoće li te itko slušati. Ne znam hoće li itko vjerovati. Ali moram pokušati. I molim te, nemoj se osvećivati. Nemoj tražiti pravdu na način koji će te uništiti. Učini ovo pametno. Učini ovo sigurno. Volim te. Voli Petru umjesto nas oboje. Sara. Marko je sjedio dugo u tami, a onda je zatvorio laptop. Nije znao što će učiniti, ali znao je jedno. Ova priča nije gotova. Marko Horvat proveo je cijelu nedjelju u kući, s laptopom otvorenim, čitajući dokumente koje je Sara ostavila. Bilo ih je previše. Previše imena. Previše transakcija. Previše jezika koje nije razumio. Pravni žargon, medicinske formulacije, kodirana korespondencija između tvrtki čija sjedišta su bila u Švicarskoj, Kipru, Luksemburgu. Ali jedno je bilo jasno. Sara je prikupila dovoljno da sruši cijeli lanac, ne samo Medifarmu. Cijeli sustav koji je stajao iza nje. Problem je bio u tome što Marko nije bio odvjetnik, nije bio novinar. Bio je arhivist, čovjek koji čita tuđe priče, ali nikad ne piše svoje. Tko bi ga slušao? U ponedjeljak ujutro, dok je Petra bila u školi, Marko je sjedio u arhivskoj sobi bolnice i razmišljao. Mogao je otići u policiju, ali Sara je radila s ljudima koji su imali veze u institucijama. Ako otkrije USB preubrzo, može nestati kao i ona. Mogao je otići u medije. Ali koji mediji? Lokalni portal? Ne. Trebao je nekoga tko ima autoritet, nekoga koga ljudi slušaju. I tada ga je nešto podsjetilo. Prije nekoliko mjeseci, u tramvaju, pročitao je članak u tiskanom izdanju Jutarnjeg lista. Novinarka, Ana Miletić, pisala je o korupciji u farmaceutskom sektoru. Bila je oštra, precizna, neustrašiva. Pronašao je njezino ime na internetu. Mailom dostupan kontakt. Marko je sjedio 10 minuta prije nego je počeo pisati. Poštovana gospođo Miletić, moje ime je Marko Horvat. Moja supruga, Sara Horvat, umrla je prije 4 godine u prometnoj nesreći koja službeno nije bila sumnjiva. Međutim, nedavno sam otkrio dokumente koji ukazuju na suprotno. Sara je radila kao pravni savjetnik u farmaceutskoj tvrtki Medifarma d.o.o. i bila je uključena u projekt koji je manipulirao testnim rezultatima lijeka. Prijetila je da će otkriti sve i onda je umrla. Imam USB s dokazima. 100 dokumenata. Sve što vam treba da napišete priču. Molim vas, odgovorite mi samo ako ste spremni ovo objaviti. Ne tražim novac, ne tražim slavu. Tražim da se istina konačno čuje. S poštovanjem, Marko Horvat poslao je mail. I čekao. 3 dana kasnije, odgovor. Marko, pročitala sam vaš mail. Razumijem ozbiljnost situacije, ali prije nego što nastavimo, moram potvrditi autentičnost dokumenata. Možemo se naći u Zagrebu, u sigurnom prostoru. Donesite USB, razgovarat ćemo. Javite mi kada ste slobodni. Ana Miletić sastanak je bio u malom kafiću u Preradovićevoj, daleko od glavnih prometnica. Ana Miletić bila je žena u ranim 40-ima, kratke crne kose, oštrih očiju koje su čitale ljude prije nego što su oni progovorili. Marko je došao s rančem u kojem je bio laptop. Sjeli su u kutu. Marko je izvadio laptop, otvorio USB. Ana je čitala pola sata ne podižući pogled. Onda je rekla, ovo je ogromno. Marko je klimnuo. Znate što ovo znači? Nastavila je. Ako objavim ovo, firma će pasti. Ali ljudi koji stoje iza nje neće stati. Znam. I dalje želite to? Da. Ana je gledala u njega dugo. Onda je zatvorila laptop. Trebat će mi tjedan dana da provjerim izvore, da razgovaram s pravnicima, da osiguram zaštitu za vas i vašu kćer. Zaštitu? Marko, rekla je Ana ozbiljno, ljudi o kojima govorimo ne igraju se. Marko je progutao. Razumijem. Ana je ustala. Javit ću vam. U međuvremenu,
Ni riječi nikome, ni prijateljima, ni obitelji, ni kolegama. Ništa. Hoće li članak biti objavljen? Ana je klimnula. Hoće. I kada bude, nećete moći ga zaustaviti. Tjedan dana kasnije članak je bio objavljen. Naslov: Smrt pravnice koja je znala previše, kako je farmaceutska tvrtka sakrila istinu. Podnaslov: Dokumenti otkrivaju manipulaciju testnim rezultatima, veze s inozemnim ulagačima i sumnjive okolnosti smrti Sare Horvat. Članak je bio dugačak, detaljan, potpun. Ana je navela sve: imena, datume, transakcije, svjedočanstva. Uključila je i Kovačevu izjavu, kao i Mirninu. Reakcija je bila trenutna. Medipharma je objavila službenu izjavu. Tvrdnje su neosnovane i predstavljaju klevetu. Ali istovremeno firma je suspendirala Dražena Kovača. Agencija za lijekove otvorila je istragu. 2 ministra dala su izjave za medije. Petra je vidjela tatu na vijestima. Tata, to si ti? Marko je sjedio s njom na kauču, ruka oko njezina ramena. Da, Petra. Zašto si to učinio? Marko je duboko udahnuo. Jer mama je bila u pravu. I jer istina je važna. Petra je šutjela trenutak. Onda je rekla: misliš da je mama ponosna? Marko je osjetio kako mu suze dolaze. Da, mislim da jest. 6 mjeseci kasnije, Marko je još uvijek radio u arhivu bolnice. Ništa se nije promijenilo. Osim što je ponekad kolega iz pravnog odjela svratio i rekao: vidio sam te na TV-u. Ili medicinska sestra rekla: hvala ti, trebamo više takvih. Medipharma je zatvorena. Dražen Kovač nije optužen, ali je napustio industriju. Mirna Barić svjedočila je pred istražnim povjerenstvom. Viktor Pavlić nikad nije pronađen. Marko je znao da pravda nije savršena. Znao je da ljudi koji su zaista krivi, oni koji su naredili, koji su platili, koji su pritisnuli, nikad neće odgovarati. Ali Sara je dobila glas. I to je bilo dovoljno. Jedne večeri, dok su Marko i Petra šetali pored Drave, Petra ga je pitala: tata, nosiš li mamin narukvicu? Marko je podigao ruku. Na njoj. Narukvica. Zlato koje je nekad bilo simbol nečeg mračnog, sada je bilo samo sjećanje. Nosim, rekao je. Zašto? Jer me podsjeća. Ne na ono što smo izgubili, već na ono što smo sačuvali. Petra je klimnula. I nastavili su hodati otac i kći, dok je rijeka tiho tekla pored njih. Bez aplauza, bez trijumfa. Samo mir koji dolazi kada istina konačno dobije svoje mjesto. Čak i ako je to mjesto tiho. Čak i ako je skriveno. Čak i ako ga nitko nikad neće potpuno razumjeti.